spominjemo nositelje obilježja. Riječ nosi milosrdnica sestra Veronika Bokić. A i ove godine motoristi, branitelji iz raznih krajeva donose spomen kamenja sa mjesta stratišta diljem Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Od ovog kamenja podiže se spomen zid hrvatskih stratišta. Ove godine donesen je kamen Čanak 1991. Dva kamena mjesta stradanja iz Ogulina 1945. Frankopanska kula i Đulin ponos. Kamen Gornja Kustošija Črnomerec Zagreb, Drugi svjetski rat 1945. Iz Metkovića spomen kamen mjesto Vida sa lokacije Vujnović Jaruga 1946. Spomen kamen iz Senja koje donose uskoci u doba uskoka 17. stoljeća. Hvala Bogu o našim žrtvama, napisano je prošle godine više knjiga. Donose ih članovi Komisije Hrvatske biskupske konferencije i Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine za hrvatski martirologiju. Zbornik Hrvatski mučenici i žrtve iz vremena komunističke vladavine. Ivan Vukić, Lika i Podgorje na braniku domovine i naroda. Josip Pavičić, dosije Goričeva. Jasmin Odobašić, Sjaj i bijeda ekshumacije. Ivica Ćosić Bukvin, Vrbanja, komunistička represija 1945-1955. Miroslav Akmađa, Slađana Josipović Patolik, stradanja svećenika Đakovačko-Strijemske biskupije 1944-1960. Ivan Kozlica, Krvava Cetina, masovni pokolj u Cetinskom kraju i Poljicima u Drugom svjetskom ratu. Zvonimir Zorić, Blajburg 1945-2012. Robert Jolić, Jure Krišto, Ante Tadić, Duvanjski, Žrtvoslov. Stjepan Marković, stradanja Podnokamešnice 25. na 29. ožujka 1944. Anto Orlovac, Blanteća zvijezda u noći mržnje, Banja Luka. Florijan Tomas Grulic, Blajburška i Vetrinska tragedija, partizansko nasilje u Koruškoj, na primjeru protukomunističkih izbjeglica u svibnju 1945. U crkvu hrvatskih mučenika pozdravljam sve vas koji ste na razne načine iz raznih strana stigli u hodočastičkom duhu do ovoga svetišta. Drago mi je što dobrotom Hrvatske televizije i radija, te Hrvatskog katoličkog radija, Radio Marija i Radija Mir Međugorje mogu pozdraviti i vas koji ste s nama povezani preko TV ekrana i radio valova. Posebnosti ovogodišnje proslave su u tome što je ona u godini obilježavanja 1700. obljetnice Milanskog edikta tolerancije iz 313. godine. Znači se treće odavde iz Udbine su na slobodni hrvatski teritorij i tenkovi granate. Dva VBR-a bila su ukupana upravo na temeljima Krvarske katedrale. 10 godina kasnije,
počeli smo se mi ukapati u ovo brdo, ovdje u zemljopisno i povijesno središte Hrvatske, da na sve strane šaljemo granate tipa onih Miroslava Pulešića, moja je posveta oprost. Vjerujemo pritom u snažnu podršku brojnih četa hrvatskih mučenika i žrtava. Dakako, i oni koji su pali od hrvatske katoličke ruke, sve žrtve zaslužuju poštovanje bez obzira na vjeru i naciju. U temelje smo stavili kamen iz stare hrvatske katedrale, koji je prije 10 godina blagoslovio u Rijeci Papa Ivan Pavao II, koji je svojim učenjem i radom učvrstio mučeničke temelje crkve. On je na pragu 3. tisućeća jasno formulirao pobjedničku snagu križa Kristova. Zato smo njegov kip sa križem krvastih biskupa u ruci postavili ovdje pred ovu crkvu. Današnjeg predvoditelja slavlja Dana hrvatskih mučenika postavio je upravo spomenuti Papa Ivan Pavao II na mjesto glavnog tajnika biskupske sinode u Rimu. Drago nam je da monsignor Nikola Eterović kao Hrvat povezuje našu domovinu sa Svetom stolicom, kao i to da kao visoki dostojanstvenik Svete stolice povezuje danas središte crkve sa ovim slavljem i sa ovim mjestom.